Zahvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji. Naša današnja gošća, Martina Nobilo iz malog mjesta Trpanja na Pelješcu, prije više od godinu dana već je gostovala u emisiji Put srca. Tada je svjedočila o svom 24-satnom pozivu supruge i majke petero djece, o svojim kušnjama i neprihvaćanjima koje su je dovele do bolesti i depresije, ali i kako je snagu za svoj život i služenje obitelji pronašla u živom Isusu. U međuvremenu Martina je imala još jedno iskustvo, trudnoće sa 6. djetetom, kojim su vrlo rano dijagnosticirane određene poteškoće, a nakon rođenja potvrđene i mnogobrojne teške deformacije. Najteži oblik spine bifide, srčana mana, potpuna deformacija nožice, te sindrom Edwards i Arnold-Chiari sindrom. O cijelom tom iskustvu Martina je kazala: "Sada razmišljam kako zapravo otvorenost životu podrazumijeva i prihvaćanje smrti." Ali evo, o svemu potanko saznaćemo od same naše gošće koje želimo dobrodošlicu u emisiju. Martina, dobrodošla. Hvala Isusu Marija. Hvala vam što ste me pozvali da i ovim putem svjedočim Isusovu prisutnost i snagu u našim životima. Evo, hoćeš li nam ispričati otprilike ukratko kako je tekla evo vaša šesta trudnoća? Već rekla si da mi kad smo razgovarali prije da je već od početaka nekako bilo posebno. Da, evo baš ta šesta trudnoća je nekako od početka u mom srcu probudila jedan osjećaj malo drugačiji nego sa petero djece koje imamo, Bogu hvala, žive i zdrave. Znači, nekako je bio neki osjećaj koji bi ja mogla izdefinirati kao ne osjećam ovo dijete s nama, ne vidim ga s nama u budućnosti, kao nekakav zadatak koji Bog stavlja pred mene i pred nas i baš sam osjećala da to neće ići mojim snagama, da je sad to nešto onako veliko, nekakva prekretnica i normalno na početku trudnoće da mi apsolutno nisu baš bili jasni ti osjećaji. Zbunjivali su me. I onda pretrage, kontrole u trudnoći, šta su pokazali? Da, i onda je to sve uredno teklo. Ja sam iskreno mislila da će biti možda nekakav rani spontani pobačaj, nešto s obzirom da kao majka imam te osjećaje u srcu. Međutim, trudnoća je bila uredna i beba je rasla i do negdje 4. mjeseca je sve bilo uredno na kontroli. I onda je u 16. tjednu moja ginekologica posumnjala, vidjela je nekakve ciste na mozgiću i oblik glavice i manje opse glavice i svašta. I posumnjala je, poslala me u kolege u rodilište u Split i tamo je on potvrdio baby spinu bifidu, malformaciju nožice, nekakvu srčanu manu, nije točno znao odrediti i kao pretpostavku na kromosomske poremećaje, ali ja sam u dogovoru s mužem i po svakom načelu vjere odbila tu aminocintezu jer smo taj život predali gospodaru života, znači Isusu. Mm-hmm. I kako je onda, pred kraj se malo sve zakompliciralo, je? Pa, tad je s tom pretragom u Splitu je taj križ sjeo na rame i dosta je žuljao. Žuljao je svakodnevno, gušio je, pritiskao je, često ljudski sam stvarno željela se probuditi i misli da je sve to san. Željela sam normalnu trudnoću, eto, već smo i prihvatili, Bože moj, odgojit će se, nek je živo i zdravo, kako ono već ide. Ali taj osjećaj u dubini duše je stalno bio prisutan, da ja tu bebicu ne vidim s nama i kad su došle sve te dijagnoze, to je malo dobilo sad nekakav svoj oblik, taj osjećaj, i shvatila sam da sam ipak imala pravo. Međutim, kako je ta spina bifida, odnosno rascjep neuralne cijevi, ima teže i lakše oblike, on je zapravo uz trajnu invalidnost spojiv sa životom, meni još uvijek taj moj osjećaj u dubini duše nije baš bio jasan. Tako da smo jednostavno živjeli iz dana u dan, doktori su rekli da beba može umrijeti već u trbuhu, vrlo su bile male šanse da dočeka porod, da se može roditi odmah umrije, da može živjeti uz teška razno razna oštećenja, invalidnosti, terapije. Dakle, oni nisu ništa znali. Naravno, predlagali su, pitali su za prekid trudnoće. Ja sam odbila, mi smo mi zajedno odbili, rekli smo da smo u vjeri i da predajemo taj život gospodaru života, da mi nismo ti koji odlučujemo. Tako da smo mi jednostavno išli dan po dan, tjedan po tjedan, mjesec po mjesec i dogurali smo do kraja trudnoće. Eto.
Mislim, kad pogledaš u današnjem svijetu koji traži savršenstvo, koji evo malo ne ubija djecu ako nemaju zelene oči, mislim sad malo karikiram, ali koji evo sve više ide tom nekom genetskom inženjeringu da bi sve bilo savršeno, odlučiti se evo, zadržati jedno ovako potvrđeno bolesno dijete je stvarno danas čin velike hrabrosti i velike vjere. Da, pa evo ja sam prvo zahvalna dragom Isusu što je uopće imao povjerenja u nas, jer kako kažu da Bog ne poziva sposobne, nego osposobljava pozvane. I upravo se to nama desilo. Znači, ljudskim očima ja bi stvarno bila često pobjegla od tog križa, ali nikad mi nije u životu bila jača Isusova prisutnost i od majke Marije. Znači, živjela sam u nekakvom stalnom zajedništvu s njima. Išli smo na blagoslov trudnoće, bolesničko pomazanje. Jednostavno, osjećala sam u srcu, Isus mi je dao snagu i milost da stvarno mu sve predam, jer drugčije ne bi išlo. Znači, da nemamo Isusa, žene koje nažalost nemaju tu živu vjeru, one jednostavno odluče se na ono, očisti taj plod, ne znam, 4-5 mjeseci. Jednostavno, znači, ne može se, bar ja smatram, to izgurat bez žive vjere i bez snage Duha Svetoga. Da, bez ove vjere da patnja i da križ imaju svrhu. Mislim da ste vi to baš dobro naučili. Da, moj suprug izjavio kad je ona umrla, ženo, evo mi, mislim, plaćemo nad bolesnim djetetom, a koliko ih ubija zdravu djecu. Zapravo je to tako, nažalost je to tako i poseban je taj križ. U biti od početka trudnoće sam osjećala da, kako bi rekla sad, da će sve to što nas čeka i što nam je Bog preodredio kroz tu trudnoću i kroz to dijete zapravo kao biti nama na nekako otkupljenje, spasenje, da je to nešto stvarno veliko na duhovnom polju. I kad bi mi recimo neki ljudi, naravno puno ih je molilo za nas, i prijatelja i rodbine i molitvenih zajednica, i kad bi mi recimo rekli čuda su moguća, možda bude zdrava, ja sam znala u srcu da to neće biti čudo po kojem će se u našem slučaju Isus proslaviti, jer su se kroz njen kratki život, tih 9 mjeseci u trbuhu i 12 dana van trbuha, dogodila tolika čudesa i u našim srcima i u našoj obitelji i u srcima ljudi koje su molili za nas, kojima smo svjedočili. Svud smo svjedočili, u taksiju, u bilo gdje god bi gdje god smo se našli, Bog je stvorio priliku da mi svjedočimo. Sjećam se jedne žene, kad sam se vraćala iz Splita katamaranom, koja nakon što je čula moj razgovor o djetetu i dijagnozama, je okrenula mi se plačuć i rekla je: oprostite, nisam prisluškivala, ali vaše dijete ima najbolju mamu na svijetu, jer to što ste vi sad rekli da je vaše dijete je vaše dijete i da ćete ga voliti i da će mu Bog odrediti život, govori, to je nešto presnažno, ja sam se posramila same sebe ko majke. Znači, ljudi, ono, kukaš rad gluposti, recimo dijete, ne znam, ima klempave uši ili neki problem i onda ti je teško. I sad je žena čula tako nešto, te teške dijagnoze da naša beba u trbuhu ima i da smo mi to sve prihvatili, jer je sjedila ispred mene. I znači, gdje god bi se našli, Bog je dao priliku. I nikad ne znaš, evo, i kod te ženice, da li se ona recimo bila zatvorena za život pa se otvorila za život. Znači, Isus jednostavno, gdje god sam ja hodala njegovim snagama, on me nosio i davao priliku da svjedočim njega. I ja vjerujem da su brojna srca približila se njemu upravo kroz tu trudnoću. Osjećala sam se jednostavno kao njegov, ajmo reći, njegova ratnica koja sad obavlja tu misiju koju on nam dao. Stvarno, to nisu bile moje snage, jednostavno nisu. Još ću te nešto pitati prije glazbenog predaha. Ovo iz vlastitog iskustva maloga znam, jer sam sama morala čuvati trudnoću, pa sam onda moraš napustiti ovu ostalu djecu i obitelj i sad biti u bolnici tamo sam, a ne mogu ni zamisliti kako je tebi bilo napustiti, znači, petero djece, od kojih je najmanja Klara, jel? Carmen Marija, da, ni nepunih godinu dana imala. Evo, još samo malo to podijeliti iskustvo o boravku u Zagrebu. Da, evo, ja sam bila, znači, upućena, ako dođemo do termina, dakle, ako beba uopće ostane živa u trbuhu, da, moram ići u Zagreb, radi toga što je beba bila potrebna hitne operacijske intervencije odmah iz trbuha. Znači, mjesecima, tjednima i mjesecima sam se lomila i doslovce kad bi našu malu bebicu spaljivala, plakala, grcala u suzama, meni ta pomisao, ono, jednostavno slamala mi je srce, nisam uopće mogla zamisliti da će do toga doći. Jednostavno je bilo
to me nadilazilo, kao i cijela trudnoća, ali to posebno. I kad je stvarno taj dan, ja evo iskreno ne znam kako sam to preživila, taj odlazak, sve krva je ostala s djecom i muž, preteško, zapravo ideš na kalvariju, ideš sad nositi taj križ, iznijedra na tu Golgotu, ideš u nepoznato, još su bili oni potresi u Zagrebu, ideš tamo gdje ljulja, ideš, ne znam šta će biti, kakav će biti porod, šta će biti s djetetom, nemaš supruga kraj sebe, djecu, ljudski preteško i nikad nisam osjećala Isusa i majku toliko blizu. Zapravo doslovce, evo, su me nosili, stalno sam išla u crkvu i sve, ali zanimljivo da nitko u Zagrebu mene nije hospitalizirao. Dakle, ja sam 20 i nešto dana se šetala po Zagrebu, bila smještena kod predivnih ljudi, naših Veronika i Šimuna, kakvih mi odmilja zovemo, i išla sam na kontrole. I jednostavno kad sam došla, meni je trudnoća bila uredna, dakle ja sam bila sposobna fizički se kretat i ići svud. I jednostavno kad je došla ta kontrola, većina liječnika se počela, neću reći zgražat, ali osuđivat me, osjećala sam se kao da idem Isusovim ovim stopama križnog puta, kao da je naša Magdalena u trbuhu isto još od trudnoće zapravo bila i osuđena i razapeta i probodena i ja skupa s njom i ta ambulanta u Petrovo i to čekanje i dočekaš taj pregled i onda te oni osude i kažu vaša bebe, mislim kako, šta vi tu radite, kako ste uopće iznijeli takvo dijete, čekajte, vi ste znali u trudnoći i odbili ste aminosintezu i ono, sad ste to iznijeli, i pa je to moguće, ono, uopće nisu znali kao šta bi s menom i sa djetetom, evo. Mm-hmm. I nakraju sam ja mislila da će biti carski rez puno bolja opcija, inače imam 5 prirodnih poroda iza sebe. I čak sam bila jako, hajmo reći, već i ljutita onako na doktore i više mi je bilo dosta svega. I rekla sam Isuse, ako nije carski rez tvoja volja, molim te, učini nešto, daj mi prirodni porod. I to jutro u devetnici Gospi od Lurda, termin je bio na samu Gospu od Lurda, dobijem ujutro rano trudove i hitna pomoć me odvela u bolnicu, skoro da nisam u kolima porodila nju. Sve je bilo jako turbulentno, kao u nekom filmu. I došla sam u Petrovu i porod je bio, što se tiče poroda, evo, stvarno u jedan trud je ona rođena i beba nam nije, znači, ni disala, ni plakala, nisam je ni vidjela, ona je odmah reanimirana i odvedena na Rebro. Martina, sad ćemo se zaustaviti, dakle, Magdalena je rođena i sad što se s njom događalo, dragi slušatelji, saznat ćemo nakon jednog glazbenog broja. I dragi slušatelji, evo nas natrag u emisiji Put srca. Razgovaramo sa našom gošćom, to je Martina Nobilo iz Trpnja. Evo, s nama je podijelila ovu svoju priču o majčinstvu, kako je biti majka malog anđela, jer je unatoč svim evo lošim dijagnozama i prognozama ona i njezin muž ipak su se odlučili donijeti na život ovu svoju curicu Magdalenu koja je živjela 12 dana. U prvom dijelu emisije zaustavili smo se kod trenutka poroda, a sada će nam Martina reći kako je to išlo dalje. Evo, dakle, Magdalena je rođena i odmah prebačena na Rebro. Prva tri dana, dakle, nisam znala koliko će živjeti. Svaka sestra kad bi prolazila i doktor, mislila sam da će se zaustaviti i reći, ono, otišla je. Pedijatrica je došla i rekla mi je sve njene teške dijagnoze. Zapravo je stanje bilo još teže nego što smo mi zamišljali, a bilo je već teško i po prognozama iz srbuha. I tu sam se i ja na neki način malo slomila, jer mi je bilo teško vidjeti njenu slikicu s Rebra. Sestre, imaš pravo, sad je korona, da dobiješ slikicu, jer se ne smije ići s Petrove na Rebro radi korone dok nisi otpušten. I jako mi je bilo teško, nekako sam odmah i primijetila te nekakve, ajmo ih nazvati, malformacijske stigmice i sve to, ali oni su vadili njoj pretragu, krv na te kromosomske kao greške i to, i u biti nakon tri dana na samu Gospu Lurdsku, ja sam otpuštena iz bolnice, išla sam prvi put k njoj. I to je bilo jedno iskustvo, znači ti ne hodaš, to nisu tvoje noge, to nisu tvoje ruke, to ništa nije tvoje. Znači Isus te nosi doslovce kao po morima da hodamo, na pjesma. I ulazak na tu intenzivnu,
ti hodnici, meni je bio osjećaj kao da hodam čistilištem, hodnikom čistilišta, kao da Isus ispire s mene i s moje cijele obitelji sve naše nečistoće s tim što je nju ostavio na životu i s tim što sad ja kao njena majka moram prolaziti. Moj muž je još bio u trpnju s djecom i još je sve bilo neizvjesno, dogovarali smo dolazak, kako, šta. I kad sam ušla na intenzivnu prvi put, srce mi je bilo u grlu. Znači, i ono, došla sam kraj tog inkubatora i tad se dogodilo nešto ono baš nevjerojatno, znači sve nestalo, sav strah, sva trema, lupanje srca. Tad jednostavno nebo se spustilo tu i to je bilo to. Ko da sam oduvijek kraj tog inkubatora i kraj nje. I od tada su bili posjeti. Pedijatrica je rekla da, nabrojila je sve njene dijagnoze, rekla je, znate gospođo, ovakva vam se djeca u razvijenim zemljama ne rađaju. Dakle, ovo vam je patnja i njoj, i vama, i nama koji mi tu bebu imamo zapravo na palijativi. Mi njoj ne možemo pomoći. Mi nju samo održavamo. Nemojte se začuditi ako vas zovemo ujutro da ona nije preživjela noć. Mi smo sve to znali. Mi smo na sve bili spremni. Dan poslije poroda je svećenik došao krstiti ju. Ona je krštena. Moram se zahvaliti divnim sestrama na Rebru, osobito sestri Mariji, koja je stvarno bila jedna naša Veronika tu i imala je sućut, imala je razumijevanja da je to naše dijete, bilo s greškama ili ne. Neki su gledali nekim možda i sažaljenjem i sve to, ali ja sam bila zahvalna na svakom danu da je mogu dodirnut, da je mogu vidjeti, da je mogu slikat, da jednostavno sam tu bila dok Isus je želio da tu k njoj dolazim. Jednostavno je to tako išlo, moralo ići. Mm-hmm. Zemaljska predviđanja su dakle bila vrlo negativna i osuđujuća, ali evo, možeš li još nešto malo reći o tvojim duhovnim iskustvima tih 12 dana? Evo recimo, šta bi ti rekla, da li je to sad stvarno bilo evo ludost i da li je ovo što se znači u razvijenim zemljama čini, evo što se nekada se ovakva djeca i ne rađaju, da li je to sad kao suvremeno i moderno i pametno, ili je po tebi gledano evo ovo iz ove duhovne razine ta i vaša patnja i njena patnja ipak ima neku drugu spasiteljsku funkciju koje se evo znači taj moderni zapadni svijet u biti i mi zapravo rješavamo ubijajući tako djecu. Da, znači opet napominjem, bez žive vjere, bez živog Isusa i snage Duha Svetoga nemoguće to izdržati. Dakle, osobe koje možda nisu uvjerili, bar ne toliko, vrlo vjerojatno se odlučuju na prekid trudnoće jer zaista jedno bez drugog ne ide. Znači ovaj križ nosit ide zajedno sa vjerom jer ga nosi Isus umjesto nas. Mi ga ne nosimo, mi to ljudskim snagama jednostavno ne možemo. Ja sam rekla, moje je bilo da, evo me, dolazim vršiti volju tvoju i moje tijelo je bilo ono na raspolaganju, ali dalje od toga ja ništa nisam napravila. Dakle, sve je bilo, sva snaga je bila u sakramentima, sva snaga je bila u molitvi, u vojski molitelja koja je molila za nas, u sakramentu bolesničkog pomazanja, sva snaga. Znači, jednostavno, drugčije ne bi mogli imati snagu. I, dakle, bio je 17. veljače, čista srijeda, početak korizme i moj rođendan, 37. I tad sam dobila nalaz da naša Magdalena ima sindrom Edward koji nije spojiv sa životom. Dakle, znala sam nešto o tome. I tad je crno na bijelo ispred mojih očiju stajao papir koji je zapravo potvrdio onaj osjećaj u mom srcu od početka trudnoće. Na ovo dijete jednostavno nije satkano za život na zemlji. Tad je ta puzla posljednja se posložila i shvatila sam da me Bog pripremao. Ja čak suprugu nisam rekla taj osjećaj. Nisam mogla to izreći, jako bio težak osjećaj. Tek kad je ona umrla sam to podijelila sa suprugom. Dakle, tad je taj osjećaj dobio ime, sindrom Edwards, pored ovih drugih malformacija. Dakle, da je moglo biti teže, nije moglo biti teže, jer u sindrom Edwards bez spine bifide, bez srčane mane, jednostavno dječica ne mogu živjeti, jer vitalni organi nisu složeni, to je trisomija 18. kromosoma, tako da mogu živjeti. Oni mogu živjeti kratko, tjedan, dva, sat, dva, dan, dva, mjesec, dva. Razlikujemo potpunu trisomiju kad zahvati sve stanice i organe, kao kod nje, i djelomičnu, mozaičnu, tu ima par curica
čula sam se s njihovim mamama koji žive uz mentalne i fizičke poteškoće, ali su žive. Dakle, njoj je bilo to sve potpuno i tad mi je rekla sestra da će mi je početi davati u naručje, jer inače na intenzivnoj ne možeš bebu. Ona je bila puna igala, puna cjevčica, kateter, sve je bilo na njoj teško. Dan prije te čiste srijede je ona jako se urušila i oživljavali su je po drugi put sat vremena, jedva su je spasili. Moram napomenuti da sam ja pristala na aminocintezu i da smo mi saznali da naše dijete ima Edwards sindrom. Nitko ne bi mene mogao ko majku prisiliti da se odlučim na prekid trudnoće. Ali, kao što sam poslije saznala, oni kao liječnici bi znali šta im je raditi. Dakle, sljedeće, to sam ja poslije naknadno saznala, nisam ja znala u trudnoći baš da ona ima sad i taj sindrom. To se samo pretpostavljalo. Oni, dakle, ne oživljavaju, ne reanimiraju niti pri porodu bebe sa Edwards sindromom. Da pače te bebe sa samim sindromom, poslije sam ja to sve proučavala i bez spine bifide, to je jako oštećen, realno gledajući plod u samom začeću i ode spontanim pobačajem i sve. Dakle, ja bi naglasila da je ona doslovce Božje čudo. Božje čudo jer da plod u takvoj mjeri oštećen i kromosomski i fizički opstane do kraja trudnoće, to je evo, ravno Božjem čudu. Znači, Isus je imao plan i mi smo taj plan morali izvršiti, morali smo ispuniti ono što je on od nas tražio. A Martina, možeš li sad, evo, pošto smo pri završetku ovog emisije, mm-hmm. prilike sažeti što ti se sad, evo, čini, što je bio taj Božji plan? Koja vam je bila misija? Pa evo, prvenstveno mislim nekako da nas je Bog iskoristio, evo, Bogu hvala i na ovom svjedočanstvu putem radija, dakle, da nas je Bog iskoristio, aha, vi ste za život, sad ćemo mi to vidjeti onako u potpunosti. I stvarno, evo, velik je bio križ, ali su velike bile i milosti. Puno puta Isus progovarao u srce, Majka Božja, jedan jako blizak odnos s njima. Sad ne znam da li bi možda sad o tome mogla posvjedočiti, to je jako dosta privatno, ali evo samo bi posvjedočila da je uz taj veliki križ Isus dao i velike milosti, progovarao u srce moje malo skromno i vodio me i upućivao i jednostavno mi je pokazao kolika je to radost s njim i koji je to mir u nebu i osjećaj je bio, nikad ne bi požalila, niti sam požalila, ni nitko od nas što smo iznijeli tu trudnoću do kraja, nikad neću požaliti da je ona rođena, jer je Isus želio da se krsti, Isus je želio od tog nesavršenstva ljudskim očima gledano, ona je bila nesavršeno dijete, i on je napravio svoje remek djelo, ona je dovedena kući, Isus je uzeo, dakle, rođena je za nebo 20. veljače na blagdan malih svetaca. Uh-huh. Ona je, dakle, sa blaženicima, Franjom i Jacintom, uzeta je u nebo taj dan i kad molim devetnicu Gospi Fatimskoj, blaženici Franjo i Jacinta, molite za nas i osjećaj kad kažem naša Magdaleno svetice, moli za nas, jednostavno je nebo na zemlji. Ja ne mogu to drugčije opisati. Bude suza, ali toliki je mir, tolika je radost i zahvalnost da imaš komad svog tijela gore u nebu sa Majkom Božjom u naručju, sa svim tim malim svecima, to se riječima ne može izraziti. Evo, ne može se izraziti riječima, zaista. Ona je dovedena kući krštena u bijeloj haljinici, čipkastoj. Sahrana je bila, suprug je htio potpunu svetu misu. Čak sam ja pjevala, ja sam na sahrani osjećala jedan nebeski mir, jednu nebesku zahvalnost. To je bilo nešto što samo Isus i Majka Božja mogu uraditi. Da od tuge naprave radost, da od strepnje i neizvjesnosti naprave zahvalnost i zapravo nam je svima cilj nebo, svima. Kad molim za našu djecu, nabrojim imena, dođem do Magdalene, ono kao, ah Isuse, pa ono je već s tobom, a nama je tek doći tamo. Tako da je to i tuga i radost, ali neka, želim da radost prevlada, jer ipak svi mi želimo kršćani biti jednog dana u vječnom životu i ona nas sad tamo čeka i smatram da je svaka patnja i kušnja i neizvjesnost
imala i tekakav cilj i tekakvu svrhu, a još više imam dojam u srcu sad od kad je ona gore i zagovara nas da će se puno više na duhovnom polju kod mene, supruga, djece i općenito cijele obitelji poče događat na novo preobrazbe i izgradnje, jer nas Bog želi kao glinenu posudu oblikova da budemo što vrsniji i što bolji jednog dana kad stanemo pred njegovo lice. Martina, hvala ti puno na ovom svjedočanstvu. Ja, dragi slušatelji, stvarno nemam neki pametniji zaključak od ovih riječi koje je Martina kazala. Nadam se da će vam ostati evo ova velika poruka da se bitka za život, odluka za život uvijek isplati. I s tom porukom evo s vama se oprašta vaša urednica i voditeljica Paula Tomić, a tehnička realizacija i ove emisije bio je Mario Komadina. Svako vam dobro.